beli anđeo, sastojci za koru, x3, 5 belanaca, 10 kašika šećera, 7 kašika mlevenih oraha, 1 kašika brašna za fil, 300 gem levenih oraha, 2 do soka, od pomoran često gemena čokolade, 15 žumanaca, 15 kašika šećera, 250 g margarina, 3 banane, 1, 2 soka od limuna, ostalo, 300 g šlaga, 3 do kisele, vode priprema kora, Ulupati belenca sa šećerom u čvrst šam, pa umešati mlevene orahe i brašno. Sve lepo sjediniti i peći na 200 dok ne porumeni. Na isti način pripremiti još dve kore. Fil, mlevene orahe natopiti sa sokom od pomoranđe, pa dodati otopljenu čokoladu. Posebno umutiti žumanca sa šećerom pa ih kuvati na pari dok se ne zgusnu. Ostaviti da se ohladi. Magrarin umutiti pa ga spojiti sa ohlađenim žumancima. Na tanjiru ispasirati banane i preliti ih sa sokom od limuna. Nakon svega sve spojiti i sjediniti u jedan fil. Šlag umutiti sa kiselom vodom. Filovati. Kora fil šlag, kora fil šlag, kora fil šlag. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.